Javnost će 2019. godinu vjerojatno najviše pamtiti po štrajku prosvjetnih djelatnika, do kojeg po meni nije niti trebalo doći, jer se kroz pravovremeni dijalog mogao postići dogovor, rekao je župan Zlatko Komadina na početku posljednjeg ovogodišnjeg redovnog susreta s novinarima. I tako da je to trebalo riješiti bez da trpe djeca, njihovi roditelji, pa i nastavnici. Ali pokazalo se da taj štrajk nije štrajk toliko za novce koliko za dignitet struke i profesije. Župan je dodao i kako su ovu godinu obilježili i problemi u gospodarstvu. Imamo stariju populaciju naših ljudi i u svemu tome imamo i deficit radnika u mnogim profesijama i zanimanjima. No, mi smo unatoč toga obavili sve svoje zadaće, kao što ćemo obaviti u naredne 2020. godini. 2019. je bila godina niza projekata u svim sektorima našim kojima se bavimo, u zdravstvu, školstvu, u kulturi. U tijeku je i velika investicija na Platku, izgrađeno je akumulacijsko jezero, ugrađuje se sustav za zasnježenje, ako budemo imali snage zamijenit ćemo i žičaru, rekao je župan te dodao da će početak 2020. godine u županiji obilježiti preuzimanje poslova Ureda državne uprave. Sve pripremne aktivnosti za to su već dovršene. U narednom razdoblju ide jedna velika školski objekt, to je u Viškovu, nova škola u našoj najmnogoljudnijoj općini u Hrvatskoj. Idu još i neke druge škole, ide medicinska škola u Rijeci, a zavisno od razgovora s gradom Rijekom ići još neki novi projekti, zavisno od toga kako ćemo riješiti nekretnine kojima za sada zajednički upravljamo. U tijeku je natječaj za financiranje programa i projekata iz područja socijalne skrbi i skrbi o mladima u 2020. godini. Ukupna vrijednost natječaja namijenjenog udrugama koje se bave mladima i skupinama socijalno ugroženih iznosi nešto manje od 1,5 milijuna kuna. Nisu prevelika sredstva, ali je učinak u zajednici velik. To je ona dodana vrijednost u kojoj se proaktivno županija uključila od kad je ustrojen odjel, gdje se doista intenzivno vodi briga o onim skupinama koje nisu direktno u nadležnosti županije, ali pomaže se posebno ruralnom dijelu, jer tamo znate i sami da su proračuni općinski vrlo slabi. Bilo je riječi o Razvojnoj agenciji Primorsko-goranske županije, koja u nešto više od godinu dana od osnutka ima preko 140 milijuna kuna vrijednih projekata koji se financiraju iz europskih fondova. Mogu reći da smo imali uspješnu godinu, da smo uspjeli sa gotovo 17 milijuna kuna osigurati bespovratne pomoći, osigurati rad Razvojne agencije do kraja 2023. godine. Znači, gotovo da nećemo biti na teret našoj županiji. Zbog čega je to važno? Naime, stavljamo se na raspolaganje svim tijelima da stručnu i savjetodavnu pomoć za njih radimo bez ikakve nadoknade. U 2020. godini naglasak agencije će biti na pomoć Gorskom kotaru i otocima. Na tim će se područjima zaposliti i stručni kadar koji će im izravno pomagati u pripremi projekata za kandidiranje na europske fondove.